dok sam još pri svijesti. Tri auta, mi ćemo ići. Tako, vi ćemo se ide sa ovaj. Rođen 18. siječnja 1952. godine u mjestu Lanka pokraj Virovitice. Lovstvom se počinje baviti u 23. godini života, odnosno 1975. kada polaže lovački ispit, te od tada teče njegov lovački staž. Prijelomna godina koja će obilježiti hrvatsko lovstvo je 1998. kada Dečak postaje predsjednik Hrvatskog lovačkog saveza, čiju funkciju obavlja do smrti. Hrvatski lovci povjerili su mu 6 uzastopnih mandata, dok je Đuro Dečak u lovstvu proveo punih 47 godina. Jedan je od osnivača Hrvatske demokratske zajednice, bio načelnik pješaštva HV-a, a 1992. je imenovan načelnikom drugog zbornog područja Đakovo. Za župana je zabran 1997. a godinu dana kasnije postaje predsjednik Hrvatskog lovačkog saveza. 2000. je zabran ponovno Hrvatski sabor, u kojem obnaša funkciju predsjednika saborskog odbora za ratne veterane. Dugogodišnji je i predsjednik udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, a umirovljen je u činu general pukovnika. I da ćemo svi skupa baštiniti sve ono što je pod njegovim vodstvom napravljeno. Isto tako moram reći da je evo, prethodila nam je izborna skupština u kojem smo mislili izabrati još jedanput našeg dragog predsjednika, jer njemu je bila velika želja da za 3 godine bude na proslavi 100-godišnjice Hrvatskog lovstva.